zadovoljstvo nam je danas pozdraviti ovdje nazočnu predsjednicu Vlade Republike Hrvatske, gospođu Jadranku Kosor. Sigurno da je ovo projekt koji je osobito važan i za grad Šibenik, gospodine gradonačelniče, svakako za Šibensko-kninsku županiju, i vjerujem da će itekako znatno pomoći, dakle, da se poboljša život svih građanki i građana na ovome području, u ovome gradu, ali svakako to je isto tako opet s druge strane i potpora gospodarstvu, dakle onom cilju koji je za sve nas u Hrvatskoj posebno važan i koji u ovom trenutku u središtu naše pozornosti. Vjerujem da ćemo, evo, kao što smo bili uspješni u povlačenju sredstava uz programe ISPA, biti isto tako uspješni u svim programima koji su pred nama. Ovo je prvi ovakav regionalni centar i mislim da nas sve treba ispunjavati i ponosom, ali i da nam treba biti podstrek u onom što trebamo činiti dalje. Puno...